Pjesme u noći, peti kolovoza. Zahvalan sam Kristu Isusu, našem gospodinu, koji mi je dao snagu, jer me je smatrao dostojnim povjerenja i postavio me je u službu. 1. Timoteju 1, redak 12. Komentar. A da, kakvog li zadovoljstva za nas znati da iako gospodin poznaje svaku našu riječ i svako djelo, da mu je ugodno smatrati nas ponešto drugačijima, čak i od naših riječi i od naših djela, ponešto boljima. Naše riječi ne predstavljaju uvijek u potpunosti osjećaje našeg srca. Naše vladanje nije uvijek skroz po standardu. Naše riječi, nakon što su bile izgovorene i nakon što su djela bila učinjena, najbolje što smo mogli, mi shvaćamo da ne dostižu Božju slavu ni naše vlastite ideale, želje i nastojanja. Kako je stoga utješno znati za nas da će naše nesavršeno djelo biti prihvatljivo Bogu kroz Krista, da nas Bog vrednuje prema našim namjerama, prema našoj volji. Hvalimo njegovo ime. Ne bismo imali nikakvu nadu zadovoljiti bilo koji standard savršenosti kojeg on priznaje, da nije bilo njegove milosrdne pripreme s kojom su naše nesavršenosti pokrivene savršenošću našeg otkupitelja i njegovom žrtvom, i da naša djela nisu bila prihvaćena prema namjerama i željama našeg srca. Ponovno čitamo tekst. Zahvalan sam Kristu Isusu, našem gospodinu, koji mi je dao snagu, jer me je smatrao dostojnim povjerenja i postavio me je u službu. 1. Timoteju 1, redak 12. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 125. Krunu